Bila je to zanimljiva priča i sapne o pčelama i o medu, a mi u nastavku ćemo da razgovaramo o sadnji cvijeća, jer se u ovo vrijeme u jesen sade određene sadnice cvijeća. O tome sa stručnjakom za cvijeće, Franjom Bosankićem. Srdečan pozdrav, Franjo, dobrodošli. Hvala i vama isto i vašim gledateljima sve najbolje. Jesen je upravo vrijeme za sadnju određenih vrsta cvijeća. Kojih zapravo? Pa sada je vrijeme, znači, inače septembar mjesec i dok početak oktobra, znači sve je u fazi mirovanja, nema više rasta. I tada se sade biljke sa dugom noći, a kratkim danom. Tu spadaju lukovice ovih tulipana, narcisa, šafrana, isto tako ranikulisa, a ovdje bi posebno naglasio jednu lukovicu koja je vrlo interesantna. Dove se iksija i ona se sadi u žbunovima, što više, ovdje otprilike 30 lukovica i jako daje lijepu ljepotu, upravo ovako kako je na ovoj slici. Znači raznih boja, znači i lukovica ostaje, poslije možete vaditi. Inače, još i ovaj mjesec poznat po tome da se znači lukovice koje su cvjetale u proljeće, one se sada vade iz zemlje i zasušuju se. To je, tada možemo kontrolisati proizvodnju našega cvijeća, odnosno a one male piliće oko lukovica posaditi da bi do godine imali novu lukovicu. Dakle, jesen je divno vrijeme za pripremu za proljeće. Da bi u proljeći imali svu tu ljepotu. Isto još moram naglasiti. Ovdje imamo jednu lukovicu, ovo to je ljiljan. Obično je kod nas vezano mišljenje da da ljiljan se sade u proljeć. Uh-huh. Najbolje je posaditi u jesen. Zašto? U jesen kad posadite ljiljan, imat ćete kao da je tu bio par godina. Znači imat će pun rod cvijeta i nećete dugo četati. Razdoblje cvjetanja je vezano je za proces sadnje. Znači, ako sadite ranije, ranije će cvjetati, on ima određen broj dana. Inače, ove biljke moraju najmanje provjest mjesec do mjesec i pol dana u tami. Često se sada, znači ovo je kad govorimo o vanjskim uslovima sadnje ovoga cvijeća, međutim, sve više ljudi želi posaditi cvijeće u stanu, u saksiji, i tu moram naglasiti, znači tulipani se sade obično ovako u jedne plitke saksije, zemlja je tresetna koja je vlažna, ali sade se tulipani niskoga rasta, ne sade se tulipani visokog rasta zato što 50-60 cm jer je to teško napraviti i formirati stabljiku jer stan nema dovoljno prirodne svjetlosti. Inače je dobro držati na ovoj prozorskoj dasci. I još je nešto bitno, znači pošto ne možemo sad postići tamu u stanu, u ovu saksiju može recimo 5-6 lukovica stati i onda treba. Možete biti o nama praktično pokazati? Može. Ajde Franjo da vidimo kako to izgleda. Znači, ko želi imati tulipane u stanu, evo prilike da dozna kako da to učini. Znači sadimo uvijek, treba pogledati da je ovaj vrh i onda se to, inače sadnje lukovice i vani treba ipak napraviti određen pritisak od ozgo da se izbije zrak ispod lukovice. Znate, da ne postane prazan prostor. Da ne bi kasnije bilo truljenje. Kad je u pitanju ovo zalivanje ovdje bi svima preporučio jedan praktičan, ako imate one pumpice za orašavanje, onda bi one bile najbolje. Da se ravnomjerno rasporedi ta tečnost, voda, da ne ide nagla, velika količina, da ne ide velika količina vode. I znači može u tu saksiju toliko lukovica može, neki? Može. Inače kad se sade ovako gusto i ti niski, onda se oni, sad ja ovdje nemam, može se ovo lagano posuti zemljom i znači može se orositi, znači da zemlja. Inače ne treba dozvoliti da kompas bude suh, jer problem je kod suhog kompasta zato što on gor stvara pokoricu i onda je teško ga kasnije zaliti. I onda kad tu zalijete, onda ide u fazu, znači mirovanja, pokrijte novinskim papirom, evo ja ću ovdje pokazati ovako komadom kartona, da on bude u tami. I poslije mjesec i pol dana pojavit će se izboji. Vi ćete tako malo zalivati. Ovo isto treba držati negdje na prozorskoj dasci i imat ćete Mjesec i pol dana? Jeste, jeste.
Mjesec i pol, ne, za mjesec i pol dana ona će se formirati. Formirati ili mora provesti. Jer, pojavom velike toplota ove lukovice, recimo velike vrućina, može izostati i sama cvatnja. Može se desiti, ako nije bila biljka u tami, da imamo zakržljal, da je kržav cvijet. Znate, to se najčesto, najbolji primjer se to vidi kod zumbula. Znate, imate visoki, niži i tako, s tim što moram da kažem da to može biti i do neujednačenosti lukovica. Nakon mjesec i pol tog zalivanja? On se iznosi na svjetlost, ne naglo, znači on tu će se pojaviti fini zeleni pupovi i onda jedno mjesec dana i vi ćete imati tulipane u svom stanu. Jeste. I treba naglasiti da su najbolje ovako pliče ove saksije od nekih desetak centimetara nego ne više i tako za tulipane. A vi ste nama donijeli i keramičku ovdje saksiju, sve češće. Imamo te ukrasne saksije. Jeste, sada je, znači, da bi nam nešto bilo lijepo stan, pa onda nabavljamo, jel tako, i ove ukrasne saksije. Međutim, ne znajući, i često nam se tako naše mušterije na to žale, da brzo cvijet strada. Šta je tu problem? Problem je što ne možemo direktno posaditi cvijet u keramičku saksiju. On, znači, mora biti u ovoj nabavnoj saksiji u kojoj ste kupili. Inače, ti još moram kazati, velikog uspjeha u uzgoju cvijeća imaju početnici zato što oni to ne presađuju. Inače, cvijet treba otprilike jedno mjesec dana kad ga kupite u cvjećari ili negdje drugu, da držite, da se onda adaptira i sve to. I mjerilo za presađivanje cvijeća ako su izbojci korijena prošli kroz saksiju. I zato kažem, znači, kada želimo te ukrasne saksije, zavisnosti od veličine cvijeta i saksije, najjednostavnije je da uzmete poklopac jedan i okrenete ga na opačke i kad zalijete pri, znači biljka će imati prostora da se ocijedi i neće biti u vodi. Uzrok propadanja cvijeća je preveliko zalivanje. Čak ni suša ga neće toliko oštetiti kao što će voda. I ona promijeni pH, recimo vi kad stavite, ako stoji voda, i inače još je poželjno, posle izvjesnog vremena ovu vodu možete prosuši što se ocijedla. Pa tako, cvijeće je najbolje povremeno održavati konstantnu vlažnost. A što ugiba cvijeće? Ugiba iz razloga toga što tada zrak ne može doći u korijen. Znate, jer on u vodi i sve to. I onda on počne, imate divnu biljku, on počne truliti sve u tome. Tako da, još nešto. Obično se keramička saksija, znači ukrasna saksija, i ova što treba da uđe sa cvijetom unutra, treba otprilike 1-2 cm do 2 da ima prostora oko nje. Međutim, šta je još pokazalo prednost i praktičnost kod recimo biljaka koji treba imati stalnu vlažnost, a to je paprad, i recimo vi posadite, donesete paprad i vi okolo ove saksije sada naspijete zemlje i time održavate vlažnost i tad će vam uspjeti. Još nešto kaže, ako vam je paprad, desi se da je, znači, rekao sam, prevelika vlaga, propuh, visoka temperatura, posebno sad ide vrijeme centralnog grijanja koje će puno stradati, nemojte gubiti nadu. Znači, treba fino orezati te gurnje tlije što su stradali i polako zarivati, održavati, ona će ponovo izrasti i tako. I evo, za kraj ovog našeg razgovora pomenuli ste paprad, s obzirom da ide hladnije vrijeme, grijanje, dobar prečišćivač zraka, koji još cvjetovi cvijeće možemo koristiti u te svrhe? Pa možemo koristiti filium, koji je isto, ja njega čak preporučujem da imamo u spavačoj sobi, može hedera je isto tu dobra za prečišćavanje, to je bršljan. Bršljan, i čak i anturijum, jer to je cvjetnica koja je vrlo atraktivna, ima lijep oblik cvijeta i jako izdrživa i zahvalna, ali je treba samo povremeno zalivati. Aloja, znači, također? Jeste, aloja. Još bih htio samo naglasiti da kada završi se sezona, znači ovoga prolaska cvijeta, ne treba ga odmah trčati i vati. Znači treba pustiti da biljka uvene onaj nazemni dio iznad i onda, još bi trebalo naglasiti, kad se sječe tulipan, treba uvijek ostaviti dva koljena iznad, dva lista gore da lukovica dozrije. Znači da imate godni pun cvijet, dobar cvijet i plod i tako.
Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Eto. Ostanite još koji trenutak s nama. Dobro. Čuli ste savjete stručnjaka koji se cvijećem bavi već 25 godina.